Go. Onaj u kući je još tu, onaj, pazi onaj. E, tu je, čeka. A, još jedan tu. Tu negdje. Da. Znači, ja ću pasit ovoga u lijevoj kućici. Kod nas je, kod nas je, a ne to sti jebemo. Bravo. Pazi, tu ti je desno, ima tamo jedan. Jedan ima tu u toj kućici, u kamionu. Imamo... Da, neko mi šalje rakete. Da, pravo si. Hamo unutra, hamo unutra. Ma svega. Da. Tu kupio jednog druga. Neko će ga drugi ubit. Ivaj. Skače kod nas ovaj. Gdje skoči? Ja uzeo kamion, vidi ga. Jebo majka. Uništio sam kamion, to sam htio. Da, može pucati iz kamiona. Da, pratim. Evo ga desno dolazi. To je s kamionom. Vidio ovo. O, moramo ići tam. Hamo bić nalijevo. Nalijevo, nalijevo, nazad prema kućici. Koliko još čast? Ne znam gdje su. Nemam pojma gdje. Dva tima čovječe. Ne vidim. Još jedan ostao. Mora on nama, mora on nama. Sakri se sam. Da. U zraku. Ano, to još te kupio ga onaj. Ano ga. Šta kempanji rak? A save, reset. Ja ću... Ja možemo zadnji...